17. lipnja po prvi put u Zagrebu održat će se jedinstvena konvencija Auto 2030. Informirat ćemo vas o novostima iz svijeta autoindustrije, električnim automobilima i razvoju novih poslovnih modela koji nam slijede s elektrifikacijom. Posebna pozornost bit će posvećena online prodaji automobila, ali i mobilnosti, a upoznat ćemo i usporedit ćemo najnovije primjere u Europi i uživo razgovarati s brojnim predstavnicima autobiznisa u Hrvatskoj i u Europi.